Ugovore vrijedne nešto više 14 milijuna kuna u Jastrebarskom, a dodijeljenih putem javnog poziva za financiranje troškova saniranja šteta i obnove zgrada javne namjene oštećenih potresom na području Zagrebačke županije, dodijelio je zamjenik župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović. Ali ja bih istaknuo i podsjetio da je Zagrebačka županija u travnju ove godine raspisala natječaj za obnovu zgrada javne namjene, da smo mi u ovom trenutku ili imamo na raspolaganju otprilike oko 160 milijuna kuna sredstava, te da ćemo svake godine imati dodatnih 40 milijuna kuna. Sve to nam je omogućila odluka Vlade Republike Hrvatske koja nam je oslobodila decentralizirana sredstva u tu namjenu. Ovim putem bih izrazio zadovoljstvo radom naših gradova i općina koji prijavljuju sva ta oštećenja i sve te objekte. Mi u ovom trenutku smo primili 82 zahtjeva, već je 68 riješeno, 85 milijuna kuna je potpisanih ugovora Zagrebačke županije. Nadam se da će ova dinamika trajati i dalje. Po onome kako vidimo da se stvari razvijaju, a sredstva ćemo imati na raspolaganju svake godine, rekao sam, dodatna skroz dok traje obnova, ja se duboko nadam da će u stvari Zagrebačka županija uspjeti na svom području obnoviti gotovo sve objekte javne namjene koji su bili u funkciji, a koji su stradali u potresu. Naravno da tu treba puno još rada i onoga što je rečeno, trebamo vidjeti, u ovom trenutku su možda problem izvođači, ali kao što sam naglasio, mi imamo vremena, u tom smislu nam se ne žuri, normalno nam se žuri da se objekti što prije vrate u svoju funkciju. 10,65 milijuna kuna vrijedan ugovor dodijeljen je gradonačelniku grada Jastrebarsko Zvonimiru Novoselu za financiranje troškova obnove zgrade Gradskog muzeja Jastrebarsko. To je već drugi ugovor po redu koji potpisujemo sa županijom. Prvi je bio zgrada takozvana bivša općina koja je već u postupku iseljenja i koja kreće u obnovu. Za taj posao je bilo izdvojeno, odnosno ugovoreno nešto manje od 900.000 kuna, a ovaj posao vrijedan je, odnosno procjenjuje se da će vrijediti nešto više od 10 milijuna, točnije negdje oko 10,5 milijuna i obuhvaća kompletnu cjelovitu sanaciju koja uključuje i statičku rekonstrukciju i sve ono što je bilo potrebno, jer kao što ste vidjeli na ulazu, od ozdo prema gore oštećenja su sve veća i sve ozbiljnija i naravno da ugrožavaju i rad muzeja, ali i ljude koji ovdje rade i prolaze. To je novac koji država odredila za županijama da ga raspoređuju naravno po propozicijama. Naravno da smo vrlo zahvalni tome što imamo danas priliku ugovorom taj iznos i potvrditi. Ono što je meni žao, ali nije tome kriva županija, što zapravo cijeli ovaj proces protupotresne obnove u Hrvatskoj traje puno predugo. Ovi poslovi su se trebali možda već sad i završavati, ali sada ih započinjemo, zahvaljujem se županiji od srca, jer i što se tiče njihovih procedura, oni su tu bili brzi i efikasni. Dodijeljeni su i 4,2 milijuna kuna vrijedni ugovori župi Sveta Jana za sanaciju klizišta i izradu projektne dokumentacije za obnovu crkve Sveta Ana u Gorici Svetojanskoj. Prije smo dobili od Ministarstva kulture 1 milijun kuna. S time smo započeli radovi na crkvi koja je jako stradala u potresu, dakle bilo je i prije bukotina, ali onda nakon potresa su se povećale i uspjeli smo srušiti taj najslabiji dio crkve, to je samo svetište. Pored toga, sada smo dobili sredstva od županije, na čemu posebno zahvaljujem, da ćemo moći onda nastojati daljnje radove na učvršćenju crkve i na izgradnji tog svetišta. To znači prvenstveno ćemo sada ići sa pilotima koji će danas sutra onda držati ono što će se u samom svetištu izgraditi. Moram također zahvaliti gradu Jastrebarskom, jer dok nismo mogli ulaziti u crkvu, jer je dobila crvenu naljepnicu, dobili smo na raspolaganje prostorije mrtvačnice, a to je jedan predivni prostor na kojem smo mogli obavljati sve crkvene obrede, dakle od mise pa nadalje.
Zamjenik župana Zagrebačke županije Damir Tomljenović prilikom potpisivanja ugovora je napomenuo kako je, možemo reći, najteža situacija, odnosno najveća oštećenja kada govorimo o posljedicama potresa na području Velike Gorice i Zaprešića, te je u cilju saniranja potpisano niz ugovora sa oba dva grada.